naša PET ambalaža koja se proizvodi u našoj fabrici može se više puta upotrebljavati. Zato što ima oznaku PETA broj 1. Znači svaka je ambalaža, znači proizvedena po najvećem svjetskom standardu, znači to su znači oprema njemački proizvođači, talijanski proizvođači, belgijski proizvođači. Sigurnost proizvoda i ljudi u ovoj fabrici na prvom je mjestu. Ovdje se proizvede 6000 boca vode za sat vremena, a svaki proizvedeni litar vode strogo se kontroliše kroz više od 5 filtera prije flaširanja. Mi pakujemo 6000 boca na sat i moramo imati veliku kontrolu, znači i sigurnost proizvoda. Znači ne smijemo izaći na tržište da ne bi bio proizvod prošao nam pod bilo kakvim komentarom da nešto nije u redu. Znači svaki proizvod, znači 10 puta ga prekontrolišemo dok ga pustimo u prodaju. A prodaja je za sad usmjerena na domaće tržište. O izvozu još ne razmišljaju, kako kažu, dok na domaćem tržištu u konkurenciji brojnih uvoznih voda ne budu dominantni. Ipak planovi za budućnost u ovoj fabrici su veliki. Novih 1,5 milijuna maraka u ovoj godini za proizvodne pogone, što će značiti i otvaranje novih 50 radnih mjesta. Ivana.